kad će doći policija, obično je tako i redosred, ovisi o poziciji koja će osiguravati mjesto prometne nezgode. Radio već pomalo, pospremajte, sprinimo nesrećene na zato predviđeno mjesto, da ih može hitna pomoć i odvesti, a ostalo da se radi u šatoru. Zahvaljujem isto tako i čelništvu Hrvatske vatrogasne zajednice što je ova vježba usporedno organizirana u čak tri županije. Odvija se i u Zagrebačkoj županiji, kao što smo čuli, u Ivanićgradu, u krugu INE, gdje se rješava jedna situacija vezana za plin. Druga je u Karlovačkoj županiji vezana za poplave. Ovdje smo vidjeli i nalete i air traktora i kanadera. Ono što je dobro da uoči ove požarne sezone imamo situaciju da su spremni i 5 kanadera i 6 air traktora. Srećom, zbog vremenskih neprilika, ove godine su samo 5 puta intervenirali prema podacima koje smo dobili od gospodina Tucakovića, a posebno puno manje opožarenih površina. Želim naglasiti da smo u proteklim godinama osnažili sustav domovinske sigurnosti, unaprijedili koordinaciju svih tijela koje su nama zahvaliti. Mislim da smo i ulaganjima i u Hrvatsku vatrogasnu zajednicu, njen institucionalni ustroj, u opremanje tehničko, nešto više od 400 vozila u proteklih nekoliko godina, sve skupa na razini Hrvatske, i naravno boljim sustavom koordinacije obavješćivanja sa centrom u Divuljama, uskoro sa ovim velikim trenažnim centrom koji će se otvoriti u Vučevici, napravili velike iskorake i koji će omogućiti da i kad se suočavamo sa prirodnim nepogodama, osobito sa požarima, da smo u tome brzi kad ih se rješava i gasi, a isto tako da preventivno sa svim dobrim informacijama dijelimo da ih bude što manje. Danas ovdje na Istarskom ipsilonu, na odmorištu Rebri, na Ininoj pumpi, gdje smo imali prigodu vidjeti demonstraciju vježbe Sigurnost 23, jedan od njena tri dijela, gdje smo vidjeli simulaciju lančanog sudara na autocesti, brze intervencije i vatrogasnih postrojbi, medicinskih postrojbi, policije, civilne zaštite, Crvenog križa. Zahvaljujem svima koji su sudjelovali u tom dijelu vježbe, zaista odlična koordinacija svih nadležnih službi na području Istarske županije. Mislim da je i kvalitetna suradnja i sa INOM koja je pružila gostoprimstvo za ovu vježbu, odlična suradnja sa INA Istrom i njenim vatrogasnim postrojbama,
pokazala koliko se u proteklim godinama napravilo na osnaženju sustava domovinske sigurnosti i bolje... ...na nekim novim mjerama za ublažavanje cijena hrane, obzirom da vidimo inflacija pada, ali cijene hrane i dalje rastu, ide nam turistička sezona, to nam ne ide isto u prilog. Pa što se tiče cijena, dakle mi cijelo vrijeme vodimo politiku da one temeljne troškove za naše građane, a to su bili prije svega cijena energenata, plina, struje, naftnih derivata, mi smo ih zamrznuli i limitirali već jako dugo vrijeme. Možemo slobodno reći da naši građani, a da ne govorimo o gospodarstvu, da ne govorimo o općinama, gradovima, županijama, bolnicama, vrtićima, fakultetima, domovima za starije, svima koji bi inače imali narasle ogromne troškove za režije, da smo to spriječili. Istodobno, cijene proizvoda koje dolaze na tržište, mi smo vidjeli da je došlo u jednoj studiji analizi Ministarstva financija, gdje god je vlada snižavala stopu PDV-a, osim u nekim kratkim periodima i u nekim iznimkama, nije došlo, nažalost, do smanjenja cijena proizvoda, trebalo je, to nisu mali iznosi, ako se PDV smanji 25, 13, 13, 5 i u nekim slučajevima čak na nulu. To znači da je država, odričući se dijela svoga prihoda u smislu poreznih prihoda, dala mogućnost da građani na kraju osjete to pojeftinjenje cijena u tom lancu između proizvođača, trgovaca, veleprodaje itd. Nije baš to uvijek tako bilo i mi smo u kontinuiranom nadzoru i od zaštite, odnosno udruga za zaštitu potrošača i od Ministarstva gospodarstva prate se te cijene. Ako vidimo da dolazi do itekako neopravdanog povećanja cijena, mi ćemo tražiti Ministarstvo gospodarstva da predloži neke mjere. Nije dobro da vlada čini sve, povećavajući i plaće i sa cijelim konceptom porezne reforme, a da istodobno se dižu cijene više nego što to treba kad gledamo sada ukupnu kriznu globalnu situaciju. Što nam naglašavam, ni COVID, ni ruska agresija na Ukrajinu nisu problemi koji su nastali interno, to su vanjske krize, vanjski šokovi, horizontalni koji dugo traju i koji nameću ovakav kontekst, ali to zahtjeva puno odgovornosti svih aktera, pa i nadzora i pritiska u konačnici na one koji dižu cijene na opravdanju.